Lijep pozdrav i dobro došli u novo izdanje podcasta Sredinom. Moja gošća danas je dama, ali koja se vrlo vješto i odlično, rekla bih, snalazi u muškom svijetu, svijetu nogometa. Ona je ta koja brine da a, nogometaši, plemići, dobro, kvalitetno, ali izbalansirano se hrane. Marijana Zubaz sa mnom danas u studiju, no to nije jedina crtica u njezinoj karijeri a, o tome kako jedu u plemiću, ali i o ostalim stvarima razgovaramo u nastavku. Marijana, dobro vam dan, dobro mi došli dobar dan hvala na pozvu i ovakvom lijepom uvodu uh, pet godina surađujete ako sam u pravu sa igračima zrinskog tamo ste u timu uh, osim što vam je to pretpostavljam veliki kompliment obzirom na njihove uspjehe uh, na terenu jer ste i vi dio tog tima jel vam nekako to veća i veća odgovornost ipak pa jest, e, iako su godin, godina za godinom, ja kad sam došla, upravo su nam krenuli rezultati nizbrdo, rekla bih. Čak su bile i teorije da je to razlog prehrana, da je razlog tome prehrana, ali onako od tog trenutka kad sam pozvana u tim do dan danas i sa istim žarom, istim entuzijazmom, istom odgovornošću pristupam. Sad, e, najbolje pokazatelj ovaj da smo ranije osigurali taj naslov prva, kada smo do, u dobrom i slavljeničkom raspoloženju. Ali evo i utakmice koje se igraju iza, mi smo radili kao da, se, kao da još ne znamo tko će pobijediti. Dakle, uvijek je isti tempo. Da. uvijek isti tempo, isti pristup, odgovornosti. To se uvijek traži i od uprave i od stožera, ali mi svak pojedinačno držimo do toga. Dakle, vi ste dio tog tima, tu su i drugi ljudi, tu su i treneri, liječnici i tako dalje. Recite mi, je li mislite da između ostalog toliki uspjeh Zrinski duguje upravo prehrani, onome što oni unose u svoj organizam, a vi ste ta osoba koja pravite planove prehrane. Pa ni u najluđem snu ne bi izjavila da je isključivo moj. Ne isključivo, jedan dio. <laughs> da, da, da. Dio, da, apsolutno. Dakle, tko prije shvati, bit će bolje e, i sportaš i osoba koja nije profesionalni sportaš. A zamislite što to znači kad ste u aktivnom trenažnom procesu skoro 365 dana, ako izuzmemo rođendane, blagdane ili eventualne neke uh, slobodne dane. Uh, to je gorivo. Znači, gorivo koje uvjetuje na koji način ćete odraditi trening, na koji način ćete se oporaviti. I evo nakon ozljede, ne daj bože igrača, uvjetuje e, i prehrana i stav igrača prema suplementaciji za oporavak za koliko će se vratiti na teren. Što znači to gorivo? Što je onda na meniju kod plemića? Jel sada svi nekako ljudi misle, wow, ko zna što oni jedu kada tako dobro igraju, kada imaju snage? Od čega zavisi sve to? Dakle, svaki naš igrač ima različite potrebe i to je jako teško pratiti. Meni samo, jer njih je otprilike tri desetak uh, ukupno, onda ide roster koji se uvijek izdvaja pred utakmicu, svi imaju različite ciljeve. S nekim igračima radimo na definiciji, neki su nam skloni debljanju, odnosno opterećenju. I ono što uvijek želim istaknuti, Ljudi gledaju nutricioniste samo kao osobe koje vode računa da se igrač ne udeblja. To je pogrešno. Dakle, mm -hmm. mi imamo puno ciljeva i važnih uh, programa i nisu vezani za, za je li igrač je u McDonald'su ili igrač nije, je jeste ga vidjeli, jeste li ovo i ono. Uh, jako mi je bitan oporavak, suplementacija, dakle, prevencija od anemije, jako puno igrača ne zna da treba uzimat željezo na dnevnoj razini ili tako nešto. Tako da e, nutricionizam kao takav je je znanost o hrani u kontekstu sportaša uvjetuje e, na koji način će e, razviti taj neki energetski e, prirast, ali je još važniji taj dio e, oporavka i svježine koja uvjetuje igrača a što se tiče uh, discipline i ove priče to je još dakle puno aspekata utječe na primjenu uh, nije... Slušaju li vas recite mi <laughs> pa vidite imamo uh, restorane imamo mjesta gdje se hranimo i ima se uh, uh, savršen omjer jel, za svakog od njih na primjer igrači na oporavku koji su ozlijeđeni ne jedu istu hranu odnosno ne jedu isti omjer mikro i makronutrijenata na tanjuru Mm -hmm. Jer ne treniraju. Dakle, imamo odvojene uvijek grupe koje jedu prema cilju. E, slušaju li? Slušaju. I moraju. Li da slušaju. Bi, pa nije da moraju, ali slušaju. Ja, e, ima li neko onako koji je možda e, najzahtjevniji, ko se ipak opire, kaže ono, pa što će meni jedna Marijana ili bilo ko taj nutricionista govoriti što je, treba mjesti, ipak ja znam što treba organizmu. faza svakakvih. Ovisi e, koliko vam je šef, odnosno trener, educiran. Sve ovisi o treneru. Ja sam imala dvije godine svezane ruke, manje više. Imala sam tu mogućnost određivanja hrane u restoranu, ali suplementacija, na primjer, gdje je šef, odnosno trener u tom trenutku, nije vjerovao u to što mi predlažemo. Bilo je na želji igrača. Hoćete, nećete, uglavnom igrač se ne žele opterećivati. Isto kao da ja sad vama kažem, morate od sutra nešto. Naravno, ako ne morate baš striktno zbog nečega, pokušat ćete izvjeći. Mm. Tako da ovaj, e, nakon dolaska Sergeja Jakirovića ja sam vidjela razliku između čovjeka koji je vidio svijeta, nevezano za struku i profesiju, i ljudi koji su ostali na intelektualnoj razini u pogledu ovome. Tako da ovaj, e, Točno se vidi tko je bio van i tko je radio van i kad igrači dođu sa bilo kojim profesionalnim ugovorom ili nekim klubom koji je zahtjevniji, imali su svog nutricionista, već su bili u obradi, ništa im ovo nije nepoznato. Tako da je to samo poziv uh, bosansko-hercegovačkom uh, sportskom puku da proširi svoje vidike. Ovo nije ništa alternativno, ništa nepoznato, samo smo jako zatvoreni. Ne prihvatamo znači još to baš najbolje. Evo gospodin Jakirović, dakle je ipak to jedan um, odlično, pretpostavljam se sudarla vaša i njegova energija, znanje i taj napredak. E, kako izgleda prvi vaš susret sa igračima, bez obzira da li ovaj dolazi ili je već bio tu, a vi ste stigli, pravi se neka analiza, pretpostavljam obzirom da je individualni da. pristup. Je li svakome pišete poseban ovaj pravilnik ili kada jedu osim ovih koji imaju ozljede i onih koji su jeli trenutno ovaj, aktivni, imaju je te rade, različite Ali je li svakome, kada vi se susretnete prvi put s njim, napravite neki posebni pravilnik kisrene i što će jesti? Pa ovako, sve se svede na taj individualni, inicijalni susret. Dakle, vi znate da je Nemanja Bilbija bio u, u Zrinskom prije mene. Kad sam ja došla, on je upravo bio otišao uh, za svojim drugim angažmanom, a kad sam se vratila, on je meni bio novi. Jel? Mm -hmm. On je bio meni bio prvi susret. Tako da je on išao ponovno u moju obradu. I jako mi je bitan taj inicijalni susret igrača, bez obzira što se oni osjećali kao domaćini, ali ako su u prvom susretu sa mnom, radi se kompletna obrada. E, Sagledavamo igrača iz tri aspekta, dakle krvni nalazi, sve ono što njegova anamneza podrazumijeva i tu u koordinaciji s liječnikom, naravno nikad sama, a, dogovaramo potencijalne specifičnosti. Dakle, nijedan igrač kod nas nema a, istu, istu suplementaciju ekipa koja ima bilo kakvu dijagnozu smetnje čak imamo proteine tri vrste netko podnosi uh, vej, netko uzima biljne proteine netko uzima kompletan ricaver i tako dalje to se sve procjenjuje na tom individualnom pregledu uh, naravno analiza sastava tijela kao neka postotak mišića masti i ostalo i tu se procjenju sa kondicijskim trenerom što bi možda moglo doprinijeti ovisno o trenažnom procesu i treći aspekt je onako neko upoznavanje manje više jesi li imao susreta jel ti treba objasniti tako da ono, svašta, svašta na Kako su vas prihvatili kao ženu koja ipak mora nametnuti neka pravila tu a u muškom je svijetu da vi dođete kažete trebate jest to to i to a tamo su sve muškarci kao ženu ja sam ušla s nekim pristupom koji koji je bio logičan. Nećeš biti bolji sportaš zato što sam ja tu i zato što ćeš mene slušati. Ako nisi svjestan zašto to radiš, ja ti pomoć ne mogu. Ja sam čak u jednom trenutku ovaj, predlagala i klubu i ostalima da se potpišu igrači koji ne žele surađivati na tvoju odgovornost, ne želim. Međutim, na kraju svi uh, kad spoznaju osjete, na taj osjećaj vam niko ne može ni opisati, ni uvodu, ali kao žena koja je došla reći da nešto mora, u početku je bilo čudno, mm -hmm. iskreno, baš onako imen i njima, ali ovaj, nekako smo ishendlali, više smo prijateljski to dogoborili. Je li trebalo dugo vremena da se dođe do toga? Pa nije, jer su oni imali osjećaj da se to mora, ja sam imala podršku uprave u ovom trenutku im i zahvaljujem. Uh, uprava je uporna u činjenici da Zrinski mora biti bolji, da mora biti svjetski i stvarno idemo prema tome. I kad se principi ne popuštaju, Evo, manje više nam to ide nizlako. I onda kad vide da imamo potporu, da to treba, da su rezultati bolji i nakon prvih izmjerenih rezultata onda su oni e mare šta bi mogli još. E mare ide Europa, šta ćemo sad? <laughs> kako se mjere ti rezultati? Vi kažete napišete neki plan prehrane. Uh, pretpostavljam da oni možda nekada i markiraju, nekada malo nešto izbjegavaju, pa malo ovaj, prave neke izuzetke, jer se to vidi odmah na terenu, ima li neki sistem kako vi vidite te provjere da li je igrač možda zbog prehrane i zbog nečega što je ovaj, propustio jesti a što je trebao bio loši recimo na terenu? Sve mjerljivo. je mjerljivo. Moguće, znači. Nema znači zavulde da vam Mare to ne, neće ne. Sve je mjerljivo i sve se da iskalkulirati i sve u redu. Dakle, i oni imaju svoje živote, imaju svoje emocije, imaju uh, svoje odnose sa drugim ljudima koji se ne tiču kluba. Bilo je tu i slučajeva smrti roditelja. U tom. Dakle, puno stvari utječe. Mi smo kao jedna mala obitelj. To je možda onako čudno reći, ali stvarno jesmo svi znamo svačije probleme trenutke i tako dalje tako da ne, u nekim tim trenucima pokušamo i mi ih rasteretiti koliko to dopušta je li, taj neki period a, naravno da imaju slobodne dane ja im napišem samo imamo zajedničku grupu gdje se koordiniramo a ovih ne znam dva tri dana ili pet kao da ja ne postojim opustite se uživajte sa svojim voljenim ili ako su blagdani imamo samo raspon kilograma koji se ne smije dogoditi dakle to su ekstremni neki prirasti i uglavnom smo svi u nekom, u nekim referentnim vrijednostima, tako dakle, niko nije toliko nediscipliniran. E, vi ste kazali da zapravo u jednom intervju bez, bez svježine nema snage. Što točno mislite po tim Što to svježina jeste, misli na ovaj, povrće, voće da moraju toga unositi ili što. <laughs> Uvijek ljudi to nekako bukvalno shvataju, pa što sada znači, pa to znači? nema snage ili ja samo trebam znači jesti znači ramstek. da dobro <laughs> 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 da hladno. Ne, um, u principu svježina um, dolazi iz mikronutrijenata, odnosno vitamina, minerala i vode. Dakle, ja kad mjerim igrače, ne vezano za Zrinski, jer im, u angažmanima sam još nekim, dakle, 80% njih je dehidrirano, što je meni absurd. Mm -hmm. meni. Kako je moguće to da se to događa kod sportaša, pogotovo Jednostavno nisu nam. svjesni, ne znaju i onda ne idu za tim. Dakle, svaki sportaš pije dva litra vode, a da ga izvažete prije i iza treninga, jel, kad se gubi i je, mjerljiv je gubitak samo vode, zabilježit ćete oko litar litari po 100 ml. Dakle, nadopunili ste samo što ste na jednom treningu izgubili. A što sa dnevnim potrebama, što sa bazalnim nekim potrebama? Tako da mislim da je svijest i, ko, i kod hidratacije upitna, a da ne kažem anemije, uh, nedostatke željeza dakle anemična žena šta može spavati, uglavnom, gledat, se, uglavnom A gdje se sporta? anemija veže za žene, zar je, dakle to je izuzetno je kod i... sportaša, da, ja, da oni troše željezo jeli, više nego Um, više nego mi koji nismo u takvim trenažnim procesima gube sve brže i kalci i željezo i ostalo ali anemija uh, jako utječe na prijenos kisika na svježinu dakle anemičan igrač je umoran igrač sad vi imate uh, situaciju na primjer uh, postotak mišićne mase je izuzetno dobar a isti taj sportaš anemičan. Uh -huh. To je nama skoro pa beznačajna ta mišićna masa u tom trenutku. To karikira malo, ali to je definitivno uh, treći aspekt igrača. Dakle, uh, dobar, dobra analiza sastava tijela, svježina u tom kontekstu, krvne slike i ostalih mikronutrijena tada je na nivou i uh, dobar psihološki stav. Evo, to su neke tri stvari bez kojih ne bi trebao sportaš, odnosno nutricionist ulaziti u klub, ukoliko ne zna hendla sve to. Naravno, e, malo prije sam spominjala i priču sa lječnicima, fizioterapeutima, nutricionist nikad ne smije i ne treba i, i ne može raditi sam. Dakle, taj krug koji funkcionira, mora funkcionirati u koordinaciji sa cijelim stožerom, medicinskim osobljem. Kako Upravo. vi uopće izađete na kraj sa više od 30 njih, Mislim, jedna žena na 30-ak, toliko... Ono, kako sam <laughs> Muške energije na jednom mjestu, ovaj, je li teško? Pa ne znam, ja ne znam, je li to moja profesionalna deformacija? Ja odavno radim sa sportašima i mimo Meni je to, ne znam... Ne doživljavate to kao bilo ne. kakvu otežavajuću okolnost? Ne. Znači oni su meni ko svi ostali moji klijenti, pacijenti. Samo što su mi malo draži odnosno najdraži moji. <laughs> Dobro, vi uh, jeste li su uglavnom u svojoj karijeri, obzirom da vodite i sport uh, Pardon, Nutri centar u Mostaru. <laughs> kako je ovo sport, pa meni to sve naginje na sport. Uh, Nutri centar u Mostaru. Jeste li sada uglavnom bazirali na ovaj sportski nutricionizam? Ili postoje tu neke zapravo klasifikacije da ste samo sportski ili radite i sa ostalim ljudima, običnim smrtnicima koji dođu u vaš centar? <laughs> e, naravno, dakle da bi radili sportski nutricionizam morate proći sve faze nutricionizma općenito. Dakle, um, sport je za mene na, to je moja strast u tom kontekstu znanosti. Šta vam je tu najveći izazov? Je li vam upravo to mjerenje, gledanje ne, tih rezultata? Rezultat je najbrži. Dakle, mm. vi kroz dva tjedna vidite, vidite transformaciju igrača koji, koji prati to. Dakle, kroz dva tjedna čovjek da ima isto kilograma, jednako visok, jednak trenažni proces totalno promijeni opis, odnosno sastavu tijela drugačije. Je li im zamijenja i raspoloženje samim tim? Pa da, utje... samopouzdanje. To je jako, to utječe na jedan psihološki moment i, i to je mjerljivo mm -hmm. i postoje testovi da dakle, I to onda, može se mjeriti. Da, samo mi to još nemamo u Zrinskom, ali imam, uh, imam iskustvo sa sportašima koje radim inozemno kako se mm -hmm. kaže, uh, u, u drugim klubovima. I uglavnom samopouzanje ako naraste, uh, self care neki mm -hmm. odradi taj svoj dio. Ja sam uložio, ja sam dao od sebe sve. I što se god dogodi na utakmici, nekako je blaži efekat, ako i nije, kako smo zamislili. Još su ipak dali sve od sebe. Dobro, koji još dolazi u vaš centar? Imali ovih ljudi koji nisu baš sportisti, ali žele ima, da mu ima, bude da, onako? Da, ima, ima. Imamo jako puno, um, nažalost, i bolesnih mm -hmm. žena sa problemom sa štitnom žljezdom, diabetes tip 1, tip 2. Jako puno pretile djece, to mi onako baš tužno vidjeti ali evo sve češće i, i traže pomoć zbog čega imamo toliko pretla djece kad smo već kod toga moja dijagnoza da je kretanja uh -huh. nedostaje kretanja i shodno tome se dogodio taj prirast brže nego što smo očekivali a s druge strane uh, naravno čim je kretanje uh, na nekoj nižoj razini pa gdje su djeca ja djecu ne vidim ja sam sad prošla ulicama tu ja. nema ih ne ne, ne ne ne, ciklo, ne. Ništa. To, je, to je toliko to je toliko izgubilo smisao da ono, ne znam, i pozivati roditelje na to. Ono, roditelj vjerojatno će danas iz ovoga ako neko nešto čuje, e ne igrate sve, to nema efekt, to, to kolektivno smo zakazali tu nekako. Ali ovaj, i kad nema kretnje treba se povući sa hranom. Mm. Razumijete, dakle, zato kažem, i igrači koji su na oporavku leže, jeli, ne treniraju, ne jedu ono što jedu igrači koji su sutra na treningu. Evo, to su te neki, ljude treba educirati nisu to neke znanosti koje, su, koje se ne mogu mm. naučiti to su vrlo kratki i jednostavni savjeti ali u manje više ovaj svijest se diže to mogu reći, ja sam pet godina tu i to je neusporediv mo star je neusporediv i po izboru namirnica pa vi znate da biljno mlijeko sad odjednom svijeti. da, koliko se ovo čija sjemenka a prije pet da... godina je, sam ja donosila svojim klijentima iz Zagreba to je to mi to Da ste rekli prije 20 godina recimo treba jedan nutricionista da bude u jednom uh, klubu i da se brine o istrani da napravi meni, bi li rekli da je luda to tamo? Ova. Pa mislim da i sada kažu neki da smo mi onako nešto uh, specifični, iako u dubini sebe, odnosno negdje unutra ili ako googlaju, a svi imaju Google, znaju da to treba. Ja mislim da... Uh, jako puno mojih kolega isto tako ima želju mm -hmm. jer to se probudi želja za tim Isto ko, kao liječnika traži specijalizaciju ja sam uvijek rekla, meni je sport najveća strast iako jako dobro odrađujemo sa svojim timom odrađujemo i sve ostale ali um, to je nekako i, izazove i neku emociju i u pobjedi i u porazu i u bacanju suplemenata i... Ono je li bilo neke... tih nekih jednog kad se spomenuli ova, evo, oko suplemenata, oko svega? Možda neki čudni poziva što se mora ovo jesti, može li nešto drugo? Pa nakon utakmice, pa prije utakmice ima li Bi, ti neki tenzija ili možda oni... Na svakodnevnoj razini, to moram reći. Uh, dogodi se trenutak i njima i imeni, ne znam, ja pišem ono što mislim da treba. Mm -hmm. Naravno, nekad se to ne podudara s njihovom preferencijom ili im jednostavno loš dan ili jednostavno, ne znam, kasno su ustali, nisu doručkovali i tako dalje, ovisi kako kad. I imamo te pozive i onda ja moram reći, ok, ako, ako smatraš da to nije ok i da ti ne paše, ideš doma, ako skuhaš sebi što ti misliš da treba i tako. I onda to bude paljba s obje strane. <laughs> je li da su možda ti vaši neki obroci prezahtjevni za spremiti kada ne jedu u restoranu vama? Pa ne mislim, nisu, nisu oni... su komplicirani uopće? Ma ne. Šta, šta jedu, Evo, šta, šta je za ručak recimo? Evo, reći vam sinošnju večeru. Mm -hmm. U koliko sati je večer? ili mora biti tačno određeno vrijeme? Pa uvijek je planiramo barem tri sata prije sna, mm -hmm. ali nam uvjetuje to i njihov raspored sa, odnosno mm -hmm. trener uh, procjeni raspored pa se uglavimo u najbitniju tu neku uh, i jako bitan taj timing, to je baš dobro pitanje. Dakle, mi imamo južine, mm -hmm. užine. Uh, uvijek ih odvajamo od glavnih obroka i na dane utakmice. Dakle, svi igrači koji su prošli kroz Rinskih, a bilo ih je, mijenja se roster, ono svako toliko mm. se promijene igrači, te Užine su ih baš puno značile u karijerama i u nastupu na I um, Večera, sinoć, to je bilo pitanje. Jeste, Izgubi možda spomenite <laughs> Užine da vidimo šta jedu plemić za e, Užinu. ne možemo, to je taj. To je taj. <laughs> <laughs> Šalim se. Um, Jeli su sinoć biftek, mm -hmm. od rajčice, salat od cikle. Kako ide ta cikla? E Imam jednog igra, neću ga imenovati, to je <gles> -z -z. A, Mar, znači sve šta kažeš, ja ću rad, ali ciklu mi nemoj. Ne želim je vidjeti, znači kad ja prolazim, molim vas za to. Samo nemojte ciklu. Da, <gles> Tako da, jel, tako je neke stvari, kad je to jedino što oni ne prihvaćaju od svih savjeta, ok, respekt, ne moramo se sad peglati sa ciklom, ali ono, ta cikla ide na te, oko tih dana utakmice, rajčica, juha od rajčice. Mm -hmm. Tako da sve to ima smisla, sok kod cikle se koristi za oporavak u svijetu, to je jako poznat recept. Soko, A užina? Isto. <laughs> Kada užina bude uopće? jel to kao ovaj nekako, ima i tu neki tajming? Dakle, užina koliko mora biti prije znate kako su ono prije bebe. E, pa bebe, to kad poštujem, kao vrtiću? Da, da, da. Kad se probude djeca, šalim se, kad se odmor e, prođe, ide ta užina koja je slatko slana. Sami znate kad se probudite, neko voli slatko, neko slano i to poštujemo preferencije, u biti tek sad vidim koliko mi, ulažemo u to, dakle. To je to slano... baš baš posao, tek tako. Ne, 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 baš se sad pitam, Marijana, kako ti se to palo na pamet, ono, da ovaj hoće slatko, ovaj slano, pa ajde oboje, pa ovom pola, ovom četvrtina i tako ali tako to funkcionira. Dakle, sve se izloži na švedski stol i oni znaju kome što ide. Mm -hmm. Čak od suplemenata sam došla, prije sam ja sve na ruku davala. Mm -hmm, svakom po na osobi. To, ali? To, to tebi, to tebi, tebi pola, tebi manje, tebi više, ti ne, ti mm -hmm. da, tako dalje. Tako da... Dobro možete zapamtiti svačije stanje, pa znate ne što... Ne znam nije, tačno sad, ide. se sad pitam <laughs> ovaj... <laughs> kako sam? Ali, evo, ne jednostavno volim to, jednostavno Funcionira. i volim Zrinski. Ja sam rekla da sam znala da će mi to ući u krvo, voliko nikad ne bi ušla u klub. Ali to stvarno mi znači, jednostavno to uđe u, ja ne znam kako bi ja sad bez rinskog hendlala. Pa vi ne... to volite pa zato ne osjećate vjerovatno kao da vam je to posao. Da. Recite mi kada je u pitanju, evo rekli ste uh, sa Jakirovićem se odlično slažete, on je prepoznao značaj, važnost toga i posla i onoga što igrači jedu. Uh, imate li neke informacije kako je stanje u ostalim BH klubovima? Uh, je li zapravo uvijek sporan taj novac ili možda predrasude prema tom nutricionizmu? Dakle možda bi neki klubovi u ubacili tako da kažemo mm -hmm. vaš posao vašu struku pod obavezno u okviru rada tog kluba međutim možda nemaju dovoljno novca ili ipak je ono to kao ma ne treba nama to uh, ima tu svega ovako uh, prvo stava sam da trener pazite, sve se sluša trenera. Mm -hmm. Naravno, uprava je ta koja osigurava uvjete. Mogu ja pričati ovdje ono šta god hoću. Ja sam na 20% razvoja svoga programa. Ja ovdje još nisam uspjela nešto razviti. Šta, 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 ja, ja želim svoj restoran. Ja sam njima rekla, ja želim da imamo svoj restoran, svoj kuhara, svoje namirnice, kontrolu, da igrači mogu doći, ono, ne znam, i neku užinu pojez baš tu i tako tako. Ali evo, na svemu se tome radi, vjerujte. Ne mi, može naša, preko noći, da. da naša uprava, ja to izuzetno cijenim i to, to je razlike između svih ostalih klubova, ja imam takav dojam ili sam ja očito presubjektivna, ne znam, ali uporno idemo naprijed, ono, E, sad bi mogli svoje resore, sad bi mogli kontrolu namjenice. Ali kažem, još nismo mi ni blizu nečeg što sam ja zamislila, ali idemo u dobrom smjer. Um, ono što sam htjela reći je da... Uh, koje je bilo pitanje? Uh, ostali klubovi, <laughs> da li imaju pretrasude prema nutricijanizmu ili možda bi uložili u vašu struku, ali jednostavno nemaju novaca. E, mislim da svijest je niska. Mm -hmm. Treneri nisu svjesni koliko je to pomoć njima. Da. Dakle, evo, ne morate vjerovati u moć prehrane da će neko postati bolji igrač. To je apsurdno. Ili da ćemo svoj titul ako, ako nutricionist uđe u stožer. Ali garancija vam je da ako suradnju, ostvarite suradnju s nutricionistom, da će vam igrač se brže vratiti na teren. Da, će igra, da igrač neće doći sa blagdana plus 5-6 kila ili ne znam ja Jer igrači nekad žele to. Vjerujte mi, igrači su za suradnju s nutricionistom. Svi igrači iz bosansko-hercegovačkih mm -hmm. klubova većinom evo ne mogu reći surađuju sa nutricionistima znam to znam kroz da. centar znam kroz kolege kroz razgovor s kolegama tako da do igrača nije Onda ja no. bi se ja pozivam struku trenažne, trenažu nekog ko odlučuje da proširi vidike jer što je hrana? Evo, što je hrana za običnog čovjeka? I e, bolesti su najveći pokazatelji. Dakle, svi onda, Sibirska aronija, Mare, dones mi čaj iz Zagreba, tebi je i Onda smo svi, sve se paše kad je bolest. Nažalost, mi smo još ono nerazvijeni. Prevencija, jako teško funkcioniramo. Ono, ajmo spriječiti, uh -huh. a to je naporno. Mi ćemo više danas liječiti, jel' Mi se liječimo lagano. Ja. A i novac, vjerujte mi, ovo su investicije meni je čak nekad ono grčano kad mora nešto predložiti. Ono već To je svotu Tako je, pa mi nabavljamo suplemente za sve igrače. Naši igrači su uh, potkrijepljeni od liječničkih potreba do fizioterapeutskih, do uh, suplemenata koji se tiču na dan utakmice, prije, bustera za trčanje. To se pribavlja uh, klub. Uh, ozbiljan posao. Uh, Marijana, recite mi Ko su još vaši klijenti? Osim Zrinskog, kada su u pitanju sportaši, ne mislim na ove obične ljude. Pa joj, moj dijeli. <laughs> Marijana Zubac podijelila. Uh, <laughs> ne, ja sam, ljude. ja sam to podijela, ne pide odgovornost na mene. Ljude koji se ne bave sportom, tako da kažemo, ovi koji su aktivni profesionalni sportaši. Ko su još vaši klijenti? Nije samo Zrinski. Uh, pa imala sam ja suradnji jako puno što direktnih, što indirektnih. Uh, uh, Amel Tuka, evo recimo, uh -huh. najnoviji moj suradnik, uvjetno rečeno. Uh, to su sportaši, pretpostavljam, koji znaju koji je jasno, značaj toga. Što... Jasno, ti sportaši vam dođu, Mare, ti si mi sad najbliža. Ne daj Bože da ja pričam da sam ja najbolji sportski nutricionist na svijetu. Dakle, vjerujte mi, svatko ko je završio školovanje, koje je adekvatno, Uh, prošao tajnik iskustvo sa terena. Ne možete ući u klub ako niste bili na terenu, ako niste vidjeli uh, odnos ljudima, interpersonalne odnose, gdje nutricionist pripada. Nutricionist mora biti nevidljiv u klubu. Ja sam u svom centru, jedan na jedan, ja sam tu, ja tu vodim riječ. U klubu ste vi, odradi što imaš i ne sme. Jeti. Razumijete svoju ulogu. Tako je. E sad, uh, kad se javlja sportaš profesionalni meni ili nama, uh, to su ljudi koji znaju zašto su došli, to su ljudi koji su uglavnom imali suradnje sa drugim nutricionistima i osjetili ono što sam na početku rekla. Vi kad osjetite razliku, vama ne treba niko pričati ni da to treba, ni da to ne treba. E onda uprave mogu i ne moraju uvesti nutricionista u, u, u klub. Sportaš će raditi, osigurat će sebi to za napredak. U biti sam ja u Zrinski ušla zato što je 80% njihovih igrača tada mm -hmm. dolazilo na individualne procjene. I onda se njima učinilo kao ajde kad je već to potreba. I naravno, kažem, svijest uh, naše uprave i trenera je uvijek bila na višoj razini u odnosu na druge. To se vidi. To ćemo za kraj o vašim ambicijama, odnosno 20% ste rekli da ste ostvarili toga, ima toga još polako. To možda, možda nisam to što imate već sad. Ajde, reći neke 30. Ovaj, To nije jedina crca o vašoj karijeri, kao što sam kazala, vodite uspješno nutri centar, ne sport centar, kao što sam ja ovaj, rekla obzirom P. da sve... PR služba. Obzirom da je sve vezano ovaj, za sport. Što još u okviru vašeg centra nudite? I zanimljivo je da imate jedne, da organizirate nekako jedinstvene događaje kada je u pitanju taj nutricionizam, vjerovatno pokušavajući to podići na neki a, veći nivo, na neki veći level, kako bi rekli. Pa je prošle godine bio i taj, odnosno bila je ta, kad bi prevodili na ovaj naš materni jezik, secret dinner. Da. Šta to znači? Šta je to bilo? Šta se to organiziralo? Za se na glavilu pokušava. Ja, ja neumorno pozivam ljude, sportaž, žene. Radila sam event žena ženi. Uh, bilo koju onako skupinu ljudi da pozovem samo da ukažem važnost, da je prehrana je važna, ne znam šta drugo da kažem. E onda nađem temu koja mi je onako, koja znam da će proći, mm -hmm. koja će se čuti. Marketinški, možda onda PR i PR-a. Da, dobro mi je ako si zainteresirana. <laughs> uh, nutricentar, ne sportcentar. <laughs> da, da. Uh, uh, htjela sam reći, uvijek nastojim to, ali uvijek pričam isto. Mm -hmm. dakle, svi su ti... Ali treba očito ponavljati da bi ljudi to da. shvatili. ove godine, dakle, 11.5. održat će se i ovogodišnji Secret Dinner, gdje će se pričati da hrana spaja ljude. Meni onako jako smeta kad ljudi kažu a ono, večeras mi je večera, sutra mi je svadba. Ne znam, ste li primijetili da svaka, svako oslavlje, svaki događaj je povezan s hranom este, kad, zašto rođendan zašto se ne ide trčat kad je rođen zašto se ne ide ne znam ni šta drugo ili treće dakle hrana je jedna stvar odnosno potreba koja spaja koja koja vjerujte mi sve doživljaje veže s hranom manje i više i to je jedna društvena kategorija i zato je taj secret dinner. Što zato... znači taj secret dinner? Šta je secret Secret dinner je, baš tako? ne znam, prijedlog našeg marketinškog tima Aha. da se to zove Ma joj, ma nije bitno kako se zove, samo ja znam što će dalje. Tako da, ono, ne znam. Šta se dešava tu na tom secret dinneru? Uh, okupimo ljude koji imaju neku ovlast u nekom segmentu. Uh -huh. Čak i politiku i sport, uprave. Uh, uvijek zamolim uprave da dođu. Ove godine će biti hrana spaja ljude kao... Uh, da je u redu jesti, znati gdje smo, gdje pripadamo, družiti se i tako. Ali ćemo naglasiti i važnu men, važnost mentalne snage. Ove godine pričat ćemo da ništa ne funkcionira ako nismo dobro, ako nemamo taj coaching psihoterapeutski. Ne moramo si kod psihoterapeuta, ali jako je važno da smo dobro. Dakle, u ovom zahtjevnom vremenu... Jesmo ja ja li dobro? Ne. Nismo? Ne. <laughs> to nije samo zbog pandemije ne, pretpostavljam ne, ne, pa nego pandemija, i prije pandemije pa nismo rat, bili dobro pa rat, ma, nismo mi davno izašli iz rata pa moj otac bio rat ono nije to sa generacijama prije dakle, mi smo se tek počeli oporavljati ja bi to tako rekla, ljudi su tek počeli živjeti ljudi tek renoviraju zgrade i stanove mislim sad to tema dva ali povezano je s hranom ako razmislite um, ja i ti, pretpostavljam da smo tu negdje i godišta mi smo odhranjeni na tri namirnice, krumpir Brašno, ulje. Vi svoje pa i ja svoje djetinjstvo vežete za te tri namjete. Idemo bake, idemo tamo izljevač, brašno i krom. To su te stvari koje... Da. E, i sad su to navike koje smo mi učili. Znači, igrom slučaja sam ja na nekom fakultetu učila da to nešto ne treba biti... E, sad, kako da prenesemo svojoj djeci nešto, a mi smo od hranja... Razumijete? Što nismo to... vlastito iskusili, Tako, da. Uh, neimaština rat je utjecala u tom periodu, evo, u mom godištu, mm. na taj. E, hoću vam reći, to je sve povezano. I onda na tim eventima pokušavamo uh, otvoriti oči ljudima. Znači, uh, da shvate da dosta stvari utječe. Nije sad probuši kašiku, Znači, kad neko kaže probuši kašku, ja, <laughs> ja bi eksploziv uzela neki. <laughs> onda će neko reći, ali kako ću smršati ako ne probušim kašiku, to je jedini način. <laughs> da, jo, jest, ono, ne znam, ali evo, Puno stvari utječe na to i kad čovjek zna zašto nešto radi. Ja uvijek kažem isti, ja printat planove prehrane je najlakše. Jajna, šta, to ne ide tako. Dakle, mm -hmm. ono kad se mijenja čovjek, pazite, mi pripremamo i uh, pacijente, liječnici nam šalju uh, pacijente koji se moraju operirati, na primjer, mm -hmm. operacija koljena, ne možete dok ne smršamo i sad to se mora. Šta da kažem, kašku. iscrpljenost deficiti vitamina minerala, anemija se tako, nesvjestice, uh, gubitak menstruacija, ketozna stanja. Opet ne možete, a imate manja kilograma. Razumijete? Dakle, to je stvarno kompleksna neka znanost uh, koja ne brine samo što, kad i kako jesti, nego razmatra i implikacije. Jedna od implikacija uh, lošeg hranjenja je pretio čovjek ne ide u društvu. Pretio čovjek se povlači. Mm -hmm pretio čovjek nije dobro. Depresije imate koliko želite. Zato kažem, mislim da mi tu moramo razviti tu svijest o važnosti mentalne snage i upravo zato uključujem u tim psihoterapeuticu, kako se to <gled> već kaže. Katu Leutar koja je onako više trenira nas. Kako se suočiti? Evo, kako kad poraz je, evo na primjer u sportskom kontekstu, kako kad je poraz, kako da sebe ne okriviš, kako da da se nose s tim. Da, po meni je to jako važno. I onda kad to funkcionira, ide i hrana, ide sve, ide i motivacija sve je dobro šta je onda zamišljeno da ide još u zrinskom vi ste rekli dio toga ste ostvarili ja sam mislila da ste onako vjerojatno kako to ide da je pet godina prilično toga je napravljeno ali vi niste još uvijek zadovoljni imate neke pretpostavljam dugoročne ciljeve koje ostvarujete vjerojatno malo pomalo s ovim manjim ciljevima što je dugoročno vaš cilj što napraviti u zrinskom evo konkretno u zrinskom obzirom da smo se na to bazirali ima puno još do sportaša da E, kažem vam mjesto koje je naš svoj restoran kontrola namirnica mm -hmm. na tim trakama igrač će znat normative dijel. ovako je sve u redu ali onako je lakše i kažem mi to možemo stilizirati individualizirati po našem timu e, druga stvar je e, širiti ovo znanje u kontekstu podmlatka u kontekstu a, asiste, u kontekstu putovanja, da na svakom putovanju bude nutricionist, da se suplemen, da postoji protokol naružbe suplemenata. da, jer sad nam i transport, mi suplemente neke nabavljamo izvana, nama su to... Kako reagiraju na suplemente? Je li im to oh. ok? Ili uglavnom se baziraju, dajte vi nama samo hranu? Ne, u početku hranu. su to bile oni prahovi. Aha. A, mare, moramo li one ne A mare, prošto utakmica moramo sad. A, morate i ono, Edukacija je meni puno pomogla. Dakle, ja kažem šefe, mislim da treba edukacija za kreatin. You know, kreatin postoji u vašem tijelu, kreatin nije otrov. Ti, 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 moja topla preporuka u suradnji s kondicijskom trenerom da uzimate kreatin. I onda, kada on zna da nije otrov, da nije ništa. Zato vam kažem, svijest kad podignete, nemate problem. Dakle, educirati ih, informirati da, da znaju. I onda ih još izvažete za ono 15. dana i vidite, ajme, 44% mišićne mase radi. Dakle, da. zna zašto je radio, izmjerili smo, uvjerio se, i onda manje više povjerenje steknete i nikad, ne daj Bože, da bi se to povjerenje izigralo i ja vodim računa o tome da bi nešto uh, krivo rekla ili krivo obećala ili tako da to povjerenje gradimo još. <laughs> Dobro, što smatrate svojim najvećim uspjehom? Kad vam igrač dođe i kaže nešto ili kad a, postignete te mjerne rezultate ili je to neki psihološki moment, neka emocija ili što? A, kad to postaje trajna njegova... Meni je super kad ja vidim kad se slavi. Recimo sad nam je bila faza slavljenja, imali smo mi već... <laughs> već mi slavimo Um, Kad vidi neke igrače, kad znaju granicu, recimo i u nazdravit. Znači, on je svjestan da ima još utakmica. Dakle, ta svijest... Ima onako ko malo više nazdravlja, onako. <laughs> <laughs> Vidjeli <laughs> se taj procenat alkohola kasnije? Da. I to se vidi? Da. Dakle, kad malo više nazdrave, da, vide se da su malo voda. više. Da, da, da. Koja se očituje u, u, u vidu povišene masnoće, uh -huh. ali bude često vezana voda, odnosno sadržaj. I šta vam onda kažu? Pa ništa, prvo ja razgovaram s njima i otvoreno kažem da znam šta i dobiju određen broj dana kad se to popravi i eto ga. Uglavnom se. ne pona... pa ne bune se predavno, vjerojatno da okolo. Vjerojatno. kad se bude ogledala i ove mare šta ti misliš. Na, Nisu nikoga evo Na <laughs> um, Alkohol je nešto što uh, sruši sve ono što ste gradili čak nekoliko treninga unazad. Dakle, koliko zdravica sruši nešto što ste gradili, recimo, tri mjeseca ili koliko? Ovisi i o kilaži, i o zdravi, koja uh -huh. je zdravica i tako dalje. neki primjer. Pro, ne znam, jedno pijanstvo sigurno vas skrati za dva treninga, to sad onako. Aha, u a, u pa ja. da. To, to je ono, to je u, u kontekstu forme i natjecanja, pogotovo tijekom natjecanja. Ti postoci su ono, ma ne mogu reći, ovisi individualno ali to je, to je, to je atak na organizam i to uglavnom vodi ka iscrpljenosti tri dana, četiri se vraća. Pazite, tri, četiri dana se vraćate u formu, a sva tri dana trenirate. Pa kako će da oni slaviti? Ajde, recite mi. Kako će slaviti po vašim upitama? Da li je pa nekako završim ovu priču? Da nam ne po bude ovan. Polako mi to. Pomalo, pomalo. Kako kažu? Pomalo. Smiju li se onda kolači, je slatko i to? Naravno, pa mi jedemo za svaku užinu kolači. Određene kolače. E, otkrila sam vam juži. Zdrave kolače, pretpostavljam Pa volimo domaće recepte. Volimo pitod od jabuke. Mm -hmm koja se pravi po nekim našim recepturama. Volimo i one starinske žute kolače Aha. sa integralnim brašnom, tamnom čokoladom, koliko sve su to onako ukusne. Tako da, da ih ukusno, ne žalite. Nemaju se šta ja, bu. ja pa nemaju se šta <laughs> da, vi, <laughs> da vi sažaljevate, ali nije, lijepo je njima. Lijepo je njima, samo evo, Uh, u mom planu, u mom viđenju ja bi to, naravno svaki stručnjak, svi od nas trener, pomoćni trener, kondicijski ja, uh, liječnička služba svi imamo svoje želje i svoje vizije svog tog malog odjela da to može biti jedan još upgrade ali vjerujte mi što je meni, evo, mom tom malom odjelu uprava omogućila, to je pravo čudo za kratko vrijeme tako da ono Dakle, vidite da dobro ljudi su. u klubu prepoznaju koji je da ja, toga. Pa pazite, mi mo, ja rekla sam mi možemo imati ideju najbolje na svijetu. Ako svijest nije visoka, e, šta će nam to, možemo mi igrati na pašteti. E, tu onda vi na možete... pašteti se ne može igrati, mm. dakle, evidentno. Može se igrati samo ne znam koliko i kako. Može I kako će si, biti. Može se tako. sve, ali um, neusporediv je to osjećaj. To, to, evo, da uradite anketu prije i poslije to su I igrači koji odu iz Rimskog. Uglavnom se javljaju, mare jel ja mogu nastaviti s tobom surađivati, nema smisla, nema u isto, ne, ne paše mi Da. Kad se Prepoznaju, razumijete, to. oni pot, pot, potpišu ugovori, više, nisu pod mojom ovlasti više, da. naravno, ne moraju se meni ništa pravdat. I uglavnom se svi jave da se nastavi suradnja. To je znak da radite dobar posao. Pa to je meni moja Vaša osnovna lična jel... satisfakcija. satisfakcija, da, <laughs> ali ovaj Kažem, jedino mi je žao što na čelu ne piše bolje 20%. Ma ne moram trpiti, oni izgubili su utakmicu i nije im dala jesti i njene zalade rezultati su tu marijana hvala vam što ste bili naš gost što ste podijelili ove vjerujem i korisne savjete za sve ostale koji ovo mogu ovaj, poslušati i želim vam da vas slušaju slušaju pod navodnim znacima sve vaše savjete da imate još više uspjeha što u radu sa nogometašima drugim sportistima, ali u radu naravno vašeg centra i sa drugim ljudima eventima i naravno educiranju ljudi o značaju prehrane i onoga što unosimo u naš organizam Hvala puno, draga Mija, na ovako lijepom razgovoru. I nemoj žaliti građanima, je dobro. <laughs> ja se nadam da, nisam, da nije bio takav dojam da nije, mi je žao. <laughs> Hvala još jednom. A vi, poštovani gledaoci, kliknite subscribe ako vam baš nešto nije pretjerano teško i pratite nas na portalu bljesak.info, ali na našem YouTube kanalu. Doviđenja.